Ovdje nazočni Dragan Mijatović, rođen je 1974. godine, što znači da je već ušao u peto desetljeće života. Gdje će završiti, vidjet ćemo, nemamo taj podatak. Već je 16 godina zaposlen u nogometnom klubu Široki Brijeg, čime je postao pravi Hercegovac, gotovo autohtoni Širokobriježan. Sada već davne 1992. godine završio je srednju medicinsku školu, smjer fizioterapija, nakon čega je 1996. počeo raditi u nogometnom klubu Mladost 127 iz Suhopolja, klubu koji je tih godina bio jak i stabilan hrvatski prvoligaš, na čelu kojega je bio general Đuro Dečak, pa on voli on raditi u klubovima u kojima su generali, evo kao što vidite. Da. Nažalost, Mladost se kasnije raspala i ugasla. Nemamo podatke da je Dragan krivac za taj raspad. I nogometni klub Široki Brijeg zvao se nekada Mladost, ali s Draganom pri prvoj momčadi bilježi dobre rezultate i nema nikakvih naznaka da bi mogao doživjeti suhopoljsku sudbinu. Dragan je kasnije diplomirao na Višoj zdravstvenoj školi u Mostaru u prosincu 2004. godine. Od školske godine 2008-2009. radi kao stručni suradnik na Fakultetu zdravstvenih studija, a od školske 2009-2010. godine na istom fakultetu radi kao asistent. 2012. godine na Fakultetu zdravstvenih studija u Mostaru završio je diplomski sveučilišni studij kliničke fizioterapije te stekao titul magistra fizioterapije. Iste 2012. godine izabran je u znanstveno nastavno zvanje viši asistent. U klubu Draganu su kroz ovih 16 godina od kada radi, kroz ruke prošli brojni nogometaši, pa i neki koji su ovdje, odnosno svi koji su ovdje. Imamo podatke da mnogi od njih s mukom liježu na njegov stol, a nakon tretmana naprosto lete, prhaju. Barem tako neki od njih govori. Koliko god Dragan, kako čuje smo malo prije, ne voli da se o njemu govori, danas ćemo govoriti o njemu, ali ćemo i čitati tu knjigu. A vjerujem da ćete mnogi od vas kasnije čitati knjigu, promišljati o njemu, jer je on kroz svoje iskustvo u ovoj knjizi zapravo razotkrio se ko je šta je, šta radi, kako razmišlja. I pokazano zapravo kako je moguće napraviti promjenu nekog života. U ovom slučaju radi se o promjeni načina života koji je on provodio. Ali mislim da je to putokaz za sve drugo, da se na ovakav način, ako imamo dovoljno motiva, može promijeniti bilo šta drugo u životu. Pa i više puta. Ne mora promjena biti trajna, ali je bitno da smo uporni, da imamo neki cilj. I evo, ovo je primjer u praksi jednog primijenjenog znanja i upornosti da je to sve moguće. U te dane kad mi je Dragan najavio da bi trebao pročitati knjigu i zamolio me da napravim recenziju, upravo sam radio jednu recenziju za jednu knjigu iz nogometa o povijesti jednog nogometnog kluba u Posavini. I onda sam to shvatio kao obavezu i zadatak, moram još jednu knjigu pročitati. Međutim, za razliku od te prve gdje je puno imena, rezultata, statistike, godina i slično, ovu knjigu čim sam počeo čitati i dovršio sam je do kraja i bila mi je pravi odmor. I koliko sam god recenzija u životu napravio, nekako mi je bilo žao što ja nisam ovu knjigu napisao. Jer je ovo otprilike ono što ja praktično svakodnevno radim i govorim sa svojim studentima i sa svima kad sam u prilici razgovarati o evo, problemima današnjice. Nisam je napisao zato što mi fali ovih 200 dana u praksi koje je Dragan proživio i samo zabilježio
o čemu je razmišljao, šta je radio. I ona se sastoji po meni zapravo iz dva dijela. Jedan je taj dio vježbanja, a drugi dio je reguliranje prehrane. U kombinaciji jednoga i drugoga vidjeli smo rezultat na kraju knjige i ostvarenje cilja koji je Dragan sebi tu postavio. Onaj koji je u kondiciji ne znači samo da ima atletsku figuru, mada je i to popratna pojava vježbanja i treniranja, nego i sve ono drugo što nam donosi jedan takav aktivan način života. I zbog toga mislim da je ovo namijenjeno knjiga i sportašima, posebno nakon završetka njihove karijere, jer će još i više nego što sad znaju naučiti i o prehrani, i o načinu treniranja, dobit će poticaj iz niz vježbi koje mogu također vidjeti u ovoj knjizi, a napose onima koji razmišljaju o nekakvim promjenama u životu. Ja mislim da nema čovjeka koji ne razmišlja kako bi želio nešto promijeniti u životu. Na primjeru ovo vježbanja, možemo reći da je tako moguće i bilo što drugo promijeniti. Ono što smo nezadovoljni, neke loše navike koje imamo, a imamo i nažalost svi, promijeniti, pa onda nakon izvjesnog vremena, kad steknemo određen broj dana vježbanja, imamo nešto što će nam biti žao napustiti. I zbog toga treba početi primjenjivati, evo što nam sugerira autor, pa nakon mjesec, dva, tri dana donijeti odluku hoćete to nastaviti ili neće. Kad vidite dobre rezultate toga, vjerujem da će bar dio onih čitatelja koji budu imali priliku ovo pročitati i sami primijeniti ono što su tu vidjeli u toj knjizi. Ovo jer napokon sam smogao hrabrosti da se suočim sa samim sobom, bez da uljepšavam stvari, da se pogledam u ogledalo i priznam sam sebi da imam problem. Možda ne bih nikada niti počeo s vježbanjem da nisam počeo osjećati određene zdravstvene tegobe. Osim što sam dobio dosta kilograma viška te izgubio na kondiciji, počeo sam osjećati jake bolove u akilovim tetivama na obje noge. Sjećam se da sam ustajao po noći da odem do toaleta i da bi bolovi bili tako izraženi da sam šepajući, nabadajući, jedva prevaljivao 10 koraka. Tako bi bilo i jutro dok se ne bih zagrijao i tek nakon toga bih hodao normalno. Povišen broj kilograma nije bio jedini razlog ovog problema. Međutim, kad krojite težinu, neadekvatno povremeno vježbanje i sedentarni način života, onda nije ni čudo da sam dogurao do tog stanja. Mnogo puta bih se uključivao u treninge bez prethodne pripreme i zbog toga se jednostavno mikrooštećenja na tetivama nisu uspjela zaliječiti te je došlo do kroničnih upala. Upravo tome mogu zahvaliti, jer tko zna gdje bih završio da nisam imao te probleme. Stao sam pred ogledalo i rekao sam sam sebi da sam završio s takvim načinom života i da to što činim sebi nema nikakvog smisla. Prvi korak koji sam napravio bilo je procjena mog trenutačnog stanja. Naime, čovjek treba uvidjeti gdje griješi da bi otklonio pogrešku. Znao sam da griješim u prehrani, ali to nije bilo sve. Ja spadam u grupu ljudi koji su nekada vježbali, bili čak na zavidnoj razini što se tiče snage i kondicije. Međutim, ne živi se od stare slave, tako da ono što smo nekada bili, ono što smo nekada mogli, nema veze sa sadašnjošću. Mnogo puta sam čuo i od drugih, kad sam ja ovo, kad sam ja ono. Da, i ja sam nekada, ali ne i sada. U želji da se nešto promijeni u našem životu, često posežemo za drastičnim metodama. Naglo prestajemo sa unosom dovoljne količine hrane i odustajemo od kvalitetne prehrane, počinjemo s treninzima koji nisu prilagođeni našem trenutačnom stanju. Mnogo puta sam čuo od prijatelja, poznanika, kako su krenuli s vježbanjem, ali već nakon 2-3 treninga su odustajali, jer im je to bilo prezahtjevno, prenaporno. Upravo zbog toga što smo u stanju tražiti od našega tijela da ono čini stvari za koje nije spremno, tijelo ne reagira na način na koji je reagiralo nekada, te zbog toga lako posustajemo od daljnjeg treninga i vraćamo se nezdravoj prehrani. Da bih pokazao kako se može vratiti u formu, odlučio sam napisati ovu knjigu koja će biti pokazatelj kako se uz malo bolje, adekvatnog napora i planiranja mogu načiniti čuda. Autor poručuje da se može, a to je najteže.
Knjiga je lagana i što je više čitate, više vas kupuje. Znači, ne možete odustati. Imate knjiga, počnete čitati, suho pari. Tipa ovi trenizi, on sto ko pojednostavljeni da to može bilo koliko je ikad trčao, može to razumjeti. I danas imate razne stručne knjige gdje su nabrajene dionice, ovo ono. Ne možete prozrijeti unutra o čemu se radi točno. I ljudi se vrlo teško snalaze, sportaši. Ova knjiga je upravo to lako čitiva. I ono što danas je specifika u društvu, a svi su govorili o tome, mogu jedan podatak statistički izbaciti koji me malo šokirao, ni malo nego dobro. Ja to studentima uvijek na prvom predavanju kažem, šta mislite koliko dnevno čovjek treba vježbati da spada u aktivnu populaciju. Znači, Evropska unija ima nekakvu zdravstvenu, imate svjetsku zdravstvenu organizaciju, imate Evropsku uniju i oni su svrstavali, toliko su kriteriji pali nisko da čovjek, evo vama postavlja pitanje, šta mislite koliko treba dnevno biti aktivan čovjek? Pod aktivnim mislim da on kaže, evo sada odam toliko i toliko vremena. Koliko treba dnevno biti aktivan, da bi spada u aktivnu populaciju, a tek je danas tek 50% recimo u Evropskoj uniji. 2 minute. Znači 50% stanovništva Evropske unije koja broji blizu 500 miliona stanovnika nije dnevno aktivna 2 minute. Iz auta u auto, iz auta u kafić, iz kafića u posao, u posao u kući. I kaže, ja se umorim. Knjiga, što se tiče znači, nekih stručnih stvari, ja Dragan nisam tako zamišljao da će on baš te vježbe, vjerovatno se bavio, kao što je sam rekao, aktivno trenirao borlački sport, tako Dragan. Tako da su vježbe toliko pojednostavljene da ih može raditi sva. Međutim, ovaj klik koji je on napravio da kaže to je najteže. Znači nije vježba sama, posebno teška ili laka, već taj klik koji ima da kaže idem sad do danas vježbati. I ono što je govorio, ja to svima govorim kad krenem vježbati, jer sam imao takvih primjera i radio s ljudima koji su imali viška kilograma, pa i sam na sebi. Najteže ljudima, oni to sve preko televizije, preko raznih medija, misle da to ide jako brzo. Pa onda za tjedan dana nabrajam u knjizi, idu na vagu, pa govorim šta je ovo, nije se ništa promijenilo. Ne ide to tako. Ako ste 5-6 godina niste trenirali i zapustili se, jel vi mislite da se to može vratiti tjedan dana, dva tjedna? Dakle, ne ide to tek tako brzo. Ja u toj nabraju ovih 200 dana, kažem ti 200 dana se treba pretvoriti u jedan aktivan život, tako da nabrojimo dan. On je imao ideju i hvala mu na tome da je zapisao tih 200 dana točno šta je radio i mislim da još uvijek nije završio tih 200 dana. A nove knjige će vjerovatno biti nastavak na ovom. Znači, toliko. Zahvalio bih se mojim prijateljima što se ovako lijepo prezentirali moju knjigu. Zahvalio bih se vama što ste odvojili svoje vrijeme da ovo poslušate. Pa uz na to da se radi o mojoj prvoj knjizi, a to znači, hvala vam još jedan put. Oni su uglavnom rekli sve o mojoj knjizi, tako da ću vam obrazivati sat vremena samo je osnovne stvari. Uglavnom sviđala mi se knjiga na osnovu prezentacije, tako da ću možda i ja da ih pročitam. Nabavi ovo. Zašto sam se odlučio pisati u knjigu? Prvo, da sam se suočim sa sobom, zato što je to problem većine nas. Znači, najteže je pogledati ono što sam napisao u ogledalo i reći ja sam ovakav i onakav. Htio sam da sebe prikažem u pravom svjetlu, znači da ne izmišljam, da ne uljepšavam stvari. Kad sam stao na vagu, napisao sam točno kilažu. I htio sam da pokažem narodu, odnosno čitateljima, da se sve može kad se hoće. Svaki početak je težak, normalno. Ali ako imate nekakav cilj koji je racionalan, a to znači nikad ne može cilj biti nešto što će se promijeniti za mjesec ili dva dana, preporučam da to bude godinu dana. Ja sam pisao knjigu u 200 dana, ona je trebala biti pisana pola godine, ali taj broj nije izgledao kruga, boli nekako okrugljeno. I to bi trebalo baš, kao što su moji kolege rekli, biti nekakav početak u nekakav zdraviji način života. Nemojte misliti da tjelesni izgled
odaje i kako je čovjek funkcionalno spreman. Znači, imate osoba koje imaju koji kilogram viška, ali mogu da urade ono što mi ne možemo ni zamisliti. E, upravo tako sam ja, kao i mnogi drugi, mislili da možemo što što toga, na kraju se ispostavilo kad sam testirao sam sebe da mi to ne možemo ostvariti. I često smo bombardirani, dakle, nekakvim reklamama, vidimo sliku prije i sliku poslije, a između ta dva slikanja je proteklo samo mjesec dana, znači to je laž. I baš zato što su mediji puno puta promovirali nekakve brze načine pretvaranja iz gojazne u nekakvu super građenu osobu, ja sam odlučio da napravim nekakav program. Ja ne mislim da je ovo jedini univerzalni program, nego je moj način. Znači, samo sam htio da pokažem da se može, ako se hoće, i da mogu svi to uraditi. Ako sam uradio ja, onda mogu svi. A zašto sam to uradio? Zato što, recimo, dugo godina sam nosio naočale, i uvijek sam se pitao zašto ne otići na lasersku operaciju očiju. Međutim, doktor kojeg sam ja htio otići je nosio naočale. I onda to mi je bilo malo čudno. Kad je on operirao oči, onda sam i ja otišao. E baš zato, znači, ja sam napravio knjigu da vam pokažem da sam ja to mogao uraditi. Znači, možete svi vidjeti.